Ova kandidatkinja dobila je 4 zvijezde od članova žirija. Međutim, gospođa Berak je u prethodnom nastupu ovu kandidatkinju ocijenila niskom ocjenom, a ovog puta joj je dala zvijezdicu. Gospođo Berak. Vrlo rado ću dati objašnjenje. Ovdje se očituje koja pjesma pjevaču leži, a koja ne leži. Ovoj pjesmi je uspjela da me dojmi, znači ležio je pjesma i dala je veoma solidnu, lijepu interpretaciju. Zato sam joj pritisnula taster. Ljubav i hrana, idealan spoj. Čokolada pozitivno djeluje na raspoloženje, dok voće pozitivno djeluje na zdravlje. Medenjaci Lov sadrže oboje. Medeno srce sa voćnim punjenjem i kakao prilivom. I to u 3 okusa, šljiva, marelica i višnja. Anela, 4 zvijezde si dobila. Jesi li zadovoljna? Jedino ti gospodin Imamović nije dao zvijezdu. Pa jesam zadovoljna. Vjerujte mi, nisam očekivala baš nijedno nešto. Poslije prvog nastupa baš sam nešto bila, ali ja sam sve u svemu zadovoljna. Sam stvarno, baš me trema. Ovdje je toplo, ali tamo je toplije. Jesi li ti gledala ko ostali kandidati, da li ćeš dobiti zvijezdu? Pa nisam, ja sam nekako gledala, negdje u daljinu. Kroz njih. Jeste. Hvala ti puno. Hvala tebi.